Dobrodošli u Filmske vijesti. Prva dva ljetna filmska festivala već su završena, Pulski i Motovunski, a drugu polovicu ljeta uljepšat će nam Sarajevski. Posebno je zanimljivo bilo u Puli, u kojoj se za naslov najboljeg hrvatskog filma natjecalo čak 14 naslova, a uvjerljivi je pobjednik film Bobe Jelčića Obrana i zaštita. Turobna priča o podijeljenom Mostaru koja je nagrađena sa 7 arena, među kojima je ona najvažnija, Velika zlatna arena za najbolji film. Nagradu je odnio i Bogdan Diklić kao najbolji glumac te Bobo Jelčić za režiju. S čak 6 arena na drugome mjestu film Lukasa Nole o obiteljskom nasilju Šuti, dok je nagrada publike otišla u ruke kaubojima, filmskoj adaptaciji kazališne hit predstave. Najboljim filmom snimljenim u manjinskoj koprodukciji proglašeni su Krugovi Srđana Golubovića. Svi nalazi su vam savršeni, osim jednog. Šta je ovo? I dok su nagrade u Puli već podijeljene, borba za srca Sarajeva tek počinje. U okviru natjecateljskog programa u svim njegovim selekcijama ove godine Sarajevo Film Festival prikazat će ukupno 50 filmskih ostvarenja. Ovaj presjek donosi ono najbolje iz regionalne kinematografije, te u skladu sa strategijom festivala otkriva nove talente, nove vizure i nove tendencije. Elma Tataragić, selektorica takmičarskog programa, najavljuje tako 4 regionalne premijere, među kojima i novonagrađeni film Bobe Jelčića Obrana i zaštita. Između 5 svjetskih premijera izdvajamo film Faruka Lončarevića Sa mamom, bosansko-njemačko-slovensku koprodukciju. Dokumentarna sekcija u kojoj je i miljenik Zagreb Doksa, film Nebojše Sljepčevića Gangster te voli, donosi bogatstvo regionalnih naslova, poput hrvatske presude Đure Gavrana, slovenske mame Europe Petre Seliškar, srpskog bijega Srđana Keće te domaći favorit, film Pjera Žalice, Rob. Očito je tko god ne uspije posjetiti Sarajevski festival koji se održava od 16. do 24. kolovoza, imat će za čime žaliti. Kraj ljeta na hrvatskom je primorju rezerviran za Liburnija Film Festival, koji će se održati od 28. do 31. kolovoza u Ičićima. 11. izdanje festivala ponudit će čak 25 zanimljivih dokumentarnih filmova iz hrvatske produkcije. Novost su nagrade koje će se dodjeljivati najboljim redateljima, snimateljima, montažerima, dizajnerima zvuka te najboljem regionalnom dokumentarcu. U sklopu edukativnog dijela festivala ove će godine srpski redatelj Boris Mitić, autor hit dokumentaraca Lepa Dijana i Doviđenja kako ste, održati masterclass pod nazivom Cjelokupna industrija dokumentarnog filma prikazana u 5 crteža. Zvuči zanimljivo. A hoće li film Vinka Brešana Svećenikova djeca napokon biti priznat kao kršćanski film, saznaćemo na Međunarodnom filmskom festivalu Naroda i religija koji će se u studenom održati u talijanskom gradu Terni. S obzirom na nelagodu s kojim je ovaj film dočekan u hrvatskim vjerskim krugovima, već je i samo uvrštenje u festival religije veliko iznenađenje. Bože, ja predajem se te. Za vruće ljetne dane Klasik TV pripremio je najbolje osvježenje. Najveće hitove i najbolje komedije uz koje ćete ponovno plakati od smijeha. Za vikend od 10. do 11. kolovoza Klasik TV časti komedijom Tko pjeva zlo ne misli, s Reljom Bašićem u ulozi Fulira. A nakon Fulirovog nesretnog braka s tetom Inom slijedi Žikina ženidba. Zatim Dragojevićev kultni film Mi nismo anđeli, Rad na određeno vrijeme s Ljubišom Samardžićem i Milenom Dravić, Cervantes iz Malog mista s Ivicom Vidovićem i radogledana komedija Mrtav Vladan. Izvinite. Meni je sumnjivo što se on toliko stidi da ga neko vidi golog. Šta ima toliko da se krije tu? Ostanite uz program Klasik TV-a.